A sada slijedi spektakl. Kako drugačije najaviti izložbu u Beogradu na kojoj je tuzlanski umjetnik Nesim Tahirović pokazao 200 svojih dijela. Istorijski muzej Srbije bio je domaćin izložbe kojom je ovaj veliki umjetnik želio pokazati prastare simbole mira i tolerancije. Izložba koju je beogradska likovna publika dugo godina priželjkivala i sa velikim nestrpljenjem očekivala, okupila je u Istorijskom muzeju Srbije poštovaoce likovnog izraza, autentičnog Nesima Tahirovića. Nosi naziv Prastari simboli mira i tolerancije, a upravo su to najčešći motivi umjetničkog izraza ovog umjetnika. Tuzlak, koji daleko od očiju javnosti svaki dan gotovo 24 sata dnevno stvara i kuje jedan potpuno novi svijet, beogradskoj likovnoj javnosti nije nepoznanica. Ja mislim da ne postoji ta inspiracija. Čovjek uvijek treba da ide u neku osamu, u neko tihovanje, i kada ide tamo i kada sa Bogom dragim razgovara, tada dolazi do pročišćavanja onoga što je u meni nataloženo. A ovi prostor, otkud, kako, egzaktno ja ne mogu kazati onaj šta je to, to sve stoji u meni i čini mi se da to sve dolazi meni iz neba, da prolazi kroz mene i da kroz moje ruke sve ovo izlazi. Svoje prve umjetničke korake Tahirović je stekao upravo u Beogradu, pa je ova izložba svojevrsni povratak Nesima ovome gradu. Ja nisam nikad otišao i pored onih užasa koji su bili, ostali su moji pravi prijatelji, ostao je moj pravi Beograd i ja zapravo nikad nisam otišao. Nisam se ni vratio, kao da sam ovdje čitavo vrijeme živio i kao da sam ovo ovdje pravio. Nema daljega koraka od ovoga. Normalno da je mnogo ideja, da je mnogo toga materijala u meni, pitanje je samo zdravlja i duga života, i to se nadam da će biti. I ova izložba trebala bi da ide u Niš, Novi Sad, Kruševac i haj, haj, i onda da je vratimo ponovo u našu Bosnu, vašu Bosnu i moju Bosnu. To je ta tolerancija, jel da, to je ta ljubav, i ljubav je, i ti odnosi svi su u prevazilaženju. Izložba u Beogradu nastavak je niza uspješnih velikih izložbi Nesima Tahirovića u posljednje dvije godine. Nakon što je Sarajevski kolegijum Artistikum zbog velikog interesovanja publike bio gotovo 2 mjeseca domaćin retrospektivno izložbe Tahirovićevih dijela, izložba sa više od 200 radova postavljena je u Istorijskom muzeju Srbije do sredine jula. Ovo je jedan od najznačajnijih umjetničkih prostora srbijanske prestolnice.